Kako će se dalje razvijati Osječka tvornica Karolina nakon što ju je preuzeo zagrebački Kraš, o tome se govorilo danas na radnom sastanku u Osijeku. Najavljeno je kako će Kraš u svojim aktivnostima razvoja Karoline do kraja godine iz Zagreba u Osijek preseliti 4 linije za proizvodnju ravnih vafli. Time će se proizvodnja legendarnih Krašovih napolitanki odvijati u Osijeku. U narednih 6 mjeseci u Karolinu je plan uložiti 15 milijuna eura i uposliti još 60 radnika, te zadržati postojeće, rekao je predsjednik uprave Kraša Nadan Vidošević. Pohvalio je kadrove u Karolini i istaknuo sada već dobru uigranost timova s obje strane. Prenapučenost hrvatskih zatvora više ne iznenađuje nikoga, a u tome ni osječki zatvor nije iznimka. Svojim smještanim mogućnostima predviđen za pritvaranje 100 zatvorenika danas smješta 241 osobu, a često i više. Unatoč organizacijskim dosjetkama uprave zatvora, ovakvo stanje je dugoročno neodrživo, te će prema riječima upravitelja Tomislava Cvitanušića rasterećenje donijeti tek završetak kaznionice u Glini. Često je upravo stres kojeg izazivaju skučeni uvjeti boravka razlog za srčane tegobe zatvorenika, te su tako tijekom proteklih godina 3 zatvorenika umrla zbog zatajenja srca. Defibrilator koji je tvrtka Cardian danas donirala osječkom zatvoru trebao bi tome doskočiti. Grad Vukovar zajedno sa sponzorima ulaže gotovo 1 milijun kuna u uređenje suvremenog dječjeg igrališta u vukovarskom naselju Olajnica. Nažalost, unatoč naporima grada i gradskog poduzeća Komunalac, igralište je i prije svog otvorenja postalo meta vandala. Uništene dječje igračke, staklo u pješčanicima i natpisi na toboganima nagnali su gradonačelnika Željka Sabu na upošljavanje zaštitarske tvrtke koja će danonoćno čuvati igralište od novih napada obijesnih sugrađana. Prema riječima do gradonačelnika Željka Pinjuha, i cvjetni nasadi se često uništavaju, pa se tako događalo da cvjetne žardinjere završe u Vuki, a komunalna infrastruktura bude uništena. U uvjetima kada u Srbiji odlučuju davati medalje za ratne zasluge u ratu u Hrvatskoj i BiH, prema HSP-u je krajnji trenutak da hrvatska politika inzistira na kažnjavanju odgovornih za zločine počinjene u Hrvatskoj. Tenja, u kojoj je nakon okupacije ubijeno 28 žitelja, uzeta je danas kao primjer jednog od mnogih hrvatskih mjesta u kojima su zločini točno dokumentirani. Zna se tko su počinitelji zločina, kako su ubijali, ali i da su dostupni u Srbiji, rečeno je u susretu s medijima. Predsjednik HSP-a Daniel Srb naglasio je kako Hrvatska treba Srbiji isporučiti dokumentaciju i zahtjeve za uhićenjima, a od Srbije potom očekivati procesuiranje. S prvim proljetnim danima i građani su započeli s uređivanjem svojih okućnica. Kao i dosad, zeleni se otpad može odlagati u posebne prozirne vreće koje će Unikom odvoziti na posebna odlagališta. Vreće su namijenjene za zeleni otpad s javnih površina koje građani uređuju ispred svojih objekata stanovanja, a ne za otpad s privatnih površina, pojašnjavaju iz Unikoma. Stoga svaka obitelj može dobiti 4 vreće za čitavu sezonu, a mogu ih besplatno podići na vratarnici Unikoma, pri čemu trebaju ostaviti svoje podatke. Jedna obavijest iz vodovoda: zbog radova na rekonstrukciji cjevovoda pitke vode u Ilirskoj ulici, noćas od 22 sata pa do 6 sati ujutro bez vode će ostati stanovnici naselja Vladimira Nazora, Ilirske ulice od Rokove do Dubrovačke i Dubrovačke ulice u dijelu od Pejačevićeve do Ružine. Za sutra nam prognostičari najavljuju pretežno sunčano vrijeme, tek je ponegdje moguća promjenjiva naoblaka uz prolaznu kišu ili kratkotrajni pljusak. Puhaće slab do umjeren sjeverozapadni vjetar. Temperatura zraka kretaće se od jutarnjih 7 do najviših dnevnih 18 Celzijevih stupnjeva.